Što je najveći izraz pouzdanja u Boga? Čega se đavao, neprijatelj naše duše, najviše boji? Ostanite s nama pozorno do kraja videa kako biste saznali što kao kršćani trebate činiti. Đavao bježi od kršćana koji hvale Boga. Bog čeka da čuje radosni glas svoje djece. To je najljepša glazba u njegovim ušima. Ako nešto radije čuje od glasa molitve, to je onda glas slavljenja, zahvaljivanja i obožavanja. Jer je to najveći izraz vjere i pouzdanja u njega. Ako postoji nešto što još više može obogatiti kršćanski život, onda je to slavljenje i zahvaljivanje. Ovdje se ne radi o molitvi i slavljenju kao zasebnim pojmovima, jer to dvoje ide usporedno. Tako bi bar trebalo biti. Trebamo moliti, a isto tako trebamo provoditi mnogo vremena u slavljenju. Slavljenje i zahvaljivanje ukrašava našu dušu. Hvaljenje Boga bi trebao biti najradosniji posao naše duše. Na život ispunjen zahvaljivanjem izlijeva se njegova milost. Tajna blagoslovljenog života sastoji se u tome da slavljenje i zahvaljivanje ne samo da pridodaje blagoslov, nego i svaki blagoslov Božji umnožava. Slavljenje i zahvaljivanje ispunjava život atmosferom neba. Svakako postoje vremena kada hvaljenje Boga nije tako jednostavno. No ako unatoč okolnostima i osjećajima počneš hvaliti Boga, nemir će polako nestati iz tvog srca, a strah iz tvoje duše bježi kao magla od sunca. Ako počneš slaviti, mir tvoje duše bit će umnožen. Ako započneš s hvalom, tvoja briga će se pretvoriti u radost. Kada počneš hvaliti i slaviti Boga, nestaće mrmljanje i kritika, dah neba će rastjerati tamne oblake nad tobom i osjećat ćeš se ponovno čistim i obnovljenim. Započneš li sa zahvaljivanjem, đavao će morati pobjeći. Slavljenje i hvaljenje krči put Duhu Svetom u tvom životu. Slavljenje i zahvaljivanje podiže te iznad sotonskih optužbi. Slavljenje pretvara brda poteškoća u vrhove blagoslova. Slavljenje Boga ti daje krila orla da očima vjere vidiš pobjedu koja dolazi. Zahvaljivanje Gospodinu umnožit će tvoju vjeru i ispunite radošću i mirom. Koliko je slavljenje i zahvaljivanje uz molitvu prisutno u vašem životu? Na koje načine slavite Boga? Ostavite nam ispod komentar, kao i uvijek želimo pročitati vaše mišljenje.